U iščekivanju finala naše rukometne reprezentacije na mediteranskim igrama u Španjolskoj Taragoni, Marko Mamić odmara zbog ozljede leđa i čeka svoje klupske obveze. No to ne znači da ne prati svoje kolege koji će ponovno donijeti medalju za hrvatski rukomet. U kontaktu sam sa svim dečkima tamo koji su na mediteranskim igrama, atmosfera je odlična, sretni su sad pobjedom u polufinalu protiv španjolske domaćina, sigurno niko nije to očekivao, ali dečki su stvarno i to očekivali, rekli su da oni to mogu i sad u finalu kažu da imaju puno šanse. S 24 godine ne možemo reći stari, no svakako standardni reprezentativac, udarna igla, odnosno lijevi vanjski, bio je dio tima koji je preko Crne Gore ostvario plasman na svjetsko prvenstvo, a koje će se početkom iduće godine igrati u Danskoj i Njemačkoj. Pa evo ga, to je bio onak na kraju sezone, još dve te utakmice protiv Crne Gore. Igrali smo prvu utakmicu u Osijeku gdje smo pobijedili stvarno s visokom razlikom i stvarno smo odlično po meni odigrali cijela ekipa i to je bilo najvažnije. Dok druga ta utakmica u Crnoj Gori, pa vidjelo se tu već malo onako i zamor, zasićenje, osjećaj zadnje utakmice i na kraju smo šteta izgubili. Kao mladi igrač nije čekao afirmaciju u hrvatskim klubovima, već je jako rano iz Garešnice, odnosno preko Kutine, otišao put Švicarske, pa u Francusku, da bi onda uslijedio poziv velikog Dušebajeva iz poljskog Kilcea. Pa da, eto, imao sam malo drugačiji put, evo par nas iz reprezentacije, stvarno je malo igrači reprezentacije koji nisu prošli taj Zagreb, posebno kada te zove jedan najbolji trenera na svijetu, ali to je jedna obveza, nije samo da odeš tamo i da budeš odmah dobar, moraš stvarno puno trenirati, raditi, slušati i učiti. Sa svojim klubom igraće Ligu prvaka u skupini A s Barcelonom, Vardarom, Levenom, Montpellierom, Vespremom, Meškovim, dok će PPD Zagreb biti u skupini B s PSG-om, Flesburgom, Levenom i nekako nam se čini, onako na papiru, da imaju puno težu skupinu. Pa da, evo mislim druga godina za redom, na papiru ja isto što bi vidio, kao zadnji nositelj bio je Leven, koji su isto odlična ekipa, mislim to je Barcelona isto, mislim stvarno je dosta teška grupa. Ali, a tako je, dve elitne su te skupine, ždreb je takav i uvijek se može tak složiti kao i prošle godine. A ništa, cilj će sigurno biti proći grupu što bolje je plasiranim mjestom. Ono što smo već rekli, hrvatska rukometna reprezentacija izborila je plasman na svjetsko prvenstvo, a poznati su i parovi u skupini B. Pa tako igramo sa Španjolskom, Makedonijom, Islandom, Bahreinom i Japanom. Pa možemo, idemo sigurno na prolaz skupine, bit ćemo još godinu dana mi stariji u glavi. Svjesni smo naše grešaka koje smo radili na europskom prvenstvu, nadamo se da ćemo ih ispraviti, da ćemo biti još kompletni, naprimjer da će se vratiti Domagoj do onda i sigurno će to donesti još jedan neki dodatni napon u našu reprezentaciju. Ali rukomet jednostavno danas prvih 8 ekipa može svakog pobijediti i se sve očekiva, trenutna forma igrača, trenutna forma reprezentacija, tako da vidjet ćemo kada dođe to vrijeme. I za kraj, u sport Marko se odlučio i za studij sportskog menadžmenta na Aspiri, pa nas je interesiralo kako usklađuje rukomet sa fakultetom. Pa iskreno, rukomet mi je prioritet, znači na prvom mjestu, ipak živim od njega i volim ga najviše. A Aspira je tu jedan popratni sadržaj koji me još nekako dodatno ispunjava i nekako čini me sretni, na primjer, jer ipak smatram da nakon rukometne karijere čovjek mora nešto još raditi, nije dovoljno samo zaraditi, jer rukomet nije takav sport da možeš osigurati egzistenciju do kraja života.